U Crnoj Gori 320 djece je smješteno u hraniteljskim porodicama, od kojih 14 u nesrodničkim, saopštene na predstavljanju tromjesečne kampanje Svako dijete treba porodicu. Porodica Stojkanović je jedna od porodica koja je udomila dvoje djece bez roditeljskog staranja i na taj način, kako su rekli, oplemenili svoje živote. Već duže vrijeme budim se srećna jer sam usrećila dva mala života, pružila im nježnost, toplinu, ljubav, što njima najviše treba, a djeca mi uzvraćaju sa toplim riječima naša ljubavi, radosti, srećo, dušo. I hvala ti što si nas uzela iz doma. Istraživanje UNICEF-a iz decembra 2012. pokazalo je da 58% građana smatra da je smještanje djece bez adekvatnog roditeljskog staranja u instituciju dobro rješenje. Šef predstavništva UNICEF-a u Crnoj Gori Benjamin Perks kazao je da je cilj kampanje Svako dijete treba da ima porodicu, da budu pronađeni hranitelji i da istovremeno bude podignuta svijest javnosti o uticaju smještanja djece u institucije. Najbolja svjetska istraživanja pokazuju da se smještanjem u institucije djeca u ranom djetinjstvu izlažu riziku od zaostajanja u psihološkom, emotivnom i fizičkom razvoju, što se jedino može nadomjestiti njegovom u toplom porodičnom okruženju. Nijedno dijete mlađe od 3 godine ne smije biti smješteno u institucije. Iz ovog razloga reforma dječje zaštite, koja se trenutno sprovodi u Crnoj Gori, ima za cilj da obezbijedi pružanje podrške roditeljima počev od ustanova primarne zdravstvene zaštite kao i porodilišta kako bi na taj način spriječili napuštanje djece. Uprkos činjenici da dijete mlađe od 3 godine ne smije biti smješteno u institucije, podaci UNICEF-a iz 2010. godine govore da je čak 59% istih došlo u dječji dom Mladost u Biloj. Šef delegacije Europske unije u Crnoj Gori, Mitja Drobnić, rekao je da je tužan podatak da većina građana smatra da je smještanje u ustanove najbolje rješenje za djecu bez roditelja. Država je dužna da pruži pomoć porodicama i roditeljima koji iz bilo kog razloga ne uspijevaju da svoje djeci obezbijede adekvatnu njegu. Glavni cilj državne pomoći i podrške je da se spriječi odvajanje djece od njihovih porodica. Premijer Milo Đukanović je kazao da je vlada ozbiljno posvećena saradnji sa Agencijama Ujedinjenih nacija kao i sa Evropskom unijom i na ovom planu. Država koja vodi brigu o djeci prije svega vodi računa o svojoj budućnosti. Zato vlada kroz reformu sistema socijalne i dječje zaštite preduzima mjere da pomogne roditeljima koji iz bilo kog razloga nisu u stanju da djetetu obezbijede adekvatne uslove. Mnogobrojnoj djeci koja borave u institucijama u Crnoj Gori neophodna je alternativna njega kao što je hraniteljstvo, a njih 40 prema podacima Ministarstva rada i socijalnog staranja čeka nekog od vas koji imate mogućnosti, pa neka primjer Nade Stojkanović s početka priče bude podstrek da usrećite barem jedno od njih, jer svakom djetetu treba porodica.